događaj. Njega je zanimalo prvenstveno predsjedanje Europskom unijom. To je nama čestitao, čuo je da ide sve po planu i istaknuo je da je to jedan veliki događaj za Hrvatsku, ali i za Europsku uniju. Znamo da imamo dosta teške pakete za odpakirati i riješiti, ali zaželio je najbolje, sve najbolje nam je zaželio oko toga i da ćemo mi to na kraju i uspjeti. Bilateralni odnosi, to mu je isto važno, rekao je da ćemo tako nastaviti i gdje god možemo da ćemo pojačati tu suradnju, pogotovo na gospodarskom planu, ali isto na kulturološkom, da je to nešto što mu je jako bitno. Pa nekako mogu reći, ja sam mislio da dolazim u nekakvi jedan novi događaj, nešto što je meni strano, ali u prvim danima sam mogu osjetiti da je to nešto što kao da se osjećam kod kuće. Austrijanci su me primili jako srdačno, hrvatska zajednica, Hrvati. S jedne strane mi je to velika čast, ali isto jedna velika radost jer osjećam da ovdje postoji jedan veliki potencijal koji se korak za korak može uvijek malo poboljšati i malo pojačati ta suradnja. I radujem se tom poslu i da mogu prvenstveno služiti hrvatskom narodu i Hrvatskoj. Pa ako mogu tako reći, od malenih noga se bavim politikom. I to većinom politikom za Hrvatsku. I ja mogu reći da ovo što sam stekao, to iskustvo, političko iskustvo u Njemačkoj, da možda postoje tu neke razlike, naravno u Austriji usporedbi sa Njemačkom, ali mislim da mogu na neki način nastaviti s tim radom i pogotovo cijelo vrijeme od kad sam bio u Hrvatskoj, jer 2012. sa svojom obiteljom sam se nastanio u Hrvatskoj, znači nisam klasičan povratnik, nego sam došao živjeti u Hrvatskoj, mogu reći da sam susreo jako puno ljudi koji su mi pomogli, koji su bili moji savjetnici, koji su bili veliki moji prijatelji iz političkog života i koji su mi dali neke temelje na kojima mogu i ovaj rad u Austriji utemeljiti, mogu nastaviti. Znači, to iskustvo iz Njemačke plus ova podrška iz Hrvatske, mislim da to može biti jedan dobar temelj za jačanje odnosa između Austrije i Hrvatske i jačanje odnosa sa našom iseljenom Hrvatskom ovdje u Austriji, ali i sa našim gradišćanskim Hrvatima, što je jako važno, koji imaju jedan zaseban status. I tu se isto radujem da ću upoznati tu zajednicu, jednu i drugu, i da ćemo nastaviti u radu za dobrobit našeg hrvatskog naroda.